Federacija će izvršiti reformu penzionog sistema, ali to neće utjecati na građane koji su već ostvarili penziju. Oni koji će tek biti penzionisani suočit će se sa pooštrenim uslovima penzionisanja, ali i potpuno drugačijim modelom obračuna penzija. Budući penzioneri i dalje će sa navršenih 65 godina ostvarivati pravo na penziju. Starosna dob se neće povećavati, ali uvjeti za odlazak u prijevremenu penziju bit će pooštreni, jer sadašnji prosjek iznosi 33 godine staža. Ti uvjeti će biti jednaki i za muškarce i za žene, što sada nije slučaj. Poslodavac vas više neće moći odjaviti ukoliko je svojevoljno u radni staž uvrstio i godine provedene u oružanim snagama. Predvidjeli smo da koraci budu u smislu da će se taj priznati staž osigurani koristi samo po njegovom izričitom zahtjevu i kada mu samo u slučaju ukoliko mu to nedostaje za ostvarivanje prava na penziju. Oštri uvjeti bit će postavljeni prilikom ostvarivanja prava na invalidsku penziju, odnosno porodičnu. Dobne granice će biti povećane, a razlike između spolova neće biti. Najznačajniji dio ove strategije je način obračuna penzije. Umjesto koeficijenata uvešće se bodovanje, koje će se izračunavati na osnovu vaše plaće i stvarno uplaćenih doprinosa. Znači, zavisno od prosječne plaće u federaciji i visine vaše plaće, dovodit će se u odnos vaš lični bod, zavisno koji je to omjer. Ako je ispod, znači prosječna plaća je 800, a vaša plaća je također 800, to je vaš lični bod u jednoj godini 1. I naravno pomjera se na više ili manje zavisno od prosječne plaće, što se opet množi izračunom sa godišnjim bodom za svaku godinu. Taj godišnji opći bod će biti naknadno izračunat. Ono što je cilj jeste da svaki uposlenik bude prijavljen i to na cijeli iznos plaće. Smanjuje se tako siva ekonomija, a time i uposlenik stvara dobru osnovu da ima veću penziju. U prosjek će od 2015. godine ulaziti plaće primljene svih 40 godina staža. Ovo su najznačajnije karakteristike prvog stepena reforme. Drugi podrazumijeva dobrovoljnu štednju. Ono što sada dajemo osiguravajućim kućama. U ovom prilici mi ćemo dati mogućnost kroz zakonodavni okvir da se osnivaju dobrovoljni fondovi, penzioni fondovi i da onaj naravno da ti novci ostaju na našem financijskom tržištu. Ova strategija rađena je uz pomoć stručnjaka Svjetske banke, a zeleno svjetlo je dobijeno i od MMF-a.